Pa mi smo na svakom državnom proračunu imali 7-8 amandmana ispred Kluba Hrvatskih suverenista upravo vezano za demografiju. Smatramo da bi možda najbolja mjera bila mjera majka odgajateljica, ali na razini cijele Republike Hrvatske, ali u nešto izmijenjenom obliku, ne kako što je bilo u gradu Zagrebu. Odnosno da majka koja je rodila troje više djece može birati hoće li do 15. godine najmlađeg djeteta biti doma i primati minimalnu zakonsku plaću uz zdravstveno mirovinsko koje će osigurati država, hoće li biti u radnom odnosu na 4 sata sa punim radnim vremenom do 15. godine života svog najmlađeg djeteta, jer često roditelji ne mogu se kombinirati zbog samog vremena, ili hoće li pak ostati u radnom odnosu, a tom prilikom imati u biti bruto plaću da država pokrije troškove zdravstvenog i mirovinskog osiguranja. I da se žene na taj način odluče, ali jako bitno napomenuti da bi kroz taj vid majka koja je rodila troje više djece prilikom zapošljavanja bila u statusu recimo hrvatskog branitelja ili nekih drugih skupina invalida i slično, znači da ima prednost pri zapošljavanju jer je uistinu sa troje više djece doprinjela demografskoj obnovi Hrvatske. Mislim da bi ova mjera najviše efekta i vrlo brzo pokazala svoje rezultate, posebice u demografski najopustošenijim krajima i pasivnijim krajima Hrvatske. Tu prvenstveno mislimo na istočnu Slavoniju, na Dalmatinsku Zagoru, na Liku, gdje su inače prosječne plaće daleko ispod prosjeka Republike Hrvatske. Ja vam garantiram da bi ta mjera stvarno imala efekta i ona bi se pokazala kao kvalitetna mjera. Ona možda nije polučila one rezultate u gradu Zagrebu koje se očekivalo jer je ovdje prošla plaća daleko iznad prosjeka Republike Hrvatske. Ali u ovim pasivnim krajima ona bi sigurno polučila jako dobar rezultat. Točno. 15 godina da ima pravo prednosti. Točno. Tako je. I ja sam uvjeren da bi se to vrlo, vrlo brzo promijenilo, a državni proračun bi to mogao itekako podnijeti.